djeluje kao namješten štav, ali gledajte prema naprijed. Relativno dobar stav. Ja sam prošla provjeru, a ostali? Evo, djevojka sa crnim ruksakom, fantastično ravna. To je jako loše. Izbačena grba na leđima, vlat pregnut prema naprijed i vidite sami da se drži za križa. Izbačena je grba i glava prema naprijed. To je za očekivati tegobe jako skoro. Na izgled je bezopasno, ali zapravo istina ne može biti dalje od toga. Okupili smo tim stručnjaka kako bismo doznali što nam čini dugotrajno i nepravilno sjedenje i stajanje. Vi ste sada gosti u našem razredu, mi smo vam 4. razred osnovne škole doktora Vinka Žganca. Ali ovdje nismo došli sami. Djeci ako damo temelj, napravili smo čudo. Sigurno. Koliko god to zvuči patetično, ali to je čudo. Ti sjedi kako sjediš inače, ne moraš baš sad pravilno. Tako. Tonči je fizioterapeut koji će ovaj razred naučiti kako treba pravilno sjediti. Prvo kaže, noge ne smiju biti u ovom položaju. Stopala moraju biti ravno i čvrsto na podu, raširena u širini kukova. Visina koljena je otprilike u visini stolca. Znači stolac je dobar. Ona je još je naslonjena oblo, pa ću je zamoliti da se makne malo naprijed, bez stolca, tako, i ispravi se. Uz ruke položene na klupi pod ravnim kutem. Djeci je ova lekcija bila jednostavna. Pozorno su pratili i naučili. Jesi li ti slušala šta je Barbatonči govorio? Da. Šta je govorio? Da trebamo ispravno sjediti. Da nam se ne bi iskrivila ova kralježnica. I jel ti sad pravilno sjediš? Ne. A šta radiš krivo? Prekrižene su mi noge, nisam baš ravan. Problem je, ja mislim, malo i u namještaju samo. Jer ne možete prilagoditi uzrastu, kako oni rastu, tako se ne može prilagođavati stolica. I onda je najveći problem zapravo kad su mali. Znači kad smo prvašići, onda su nam noge u zraku i nema pravilnog sjedenja. Onda je to i ko Indijanci i svakako. Jel? A sad ovo što su stariji, to se pravilnije sjedi, jer je i njima omogućeno. Znači mogu nogama do poda, mogu se uspraviti. Sistematski pregledi su pokazali. Više od 1/3 učenika i studenata ima loše držanje. A kad izađu iz škole, sješće na svoja radna mjesta i ovako provoditi cijeli radni dan, sjedeći. A loše držanje i dugo sjedenje nisu kombinacija za poželjeti. Nastaju i posljedice po kardiovaskularni sustav. Dovodi do bolova u zglobovima, do oštećenja zglobova. Nedostatak krvi u glavi, ukočenost u leđima, rukama, pospanost, nemogućnost rada, odizanja ruku, glavobolja svakako. I lista se nastavlja. Zato ćemo krenuti iz početka. Kako pravilno stajati? U liniji moraju biti uho, rame, kuk, koljeno i stopalo. Pravilno držanje napose zahtijeva lagano savinuta koljena i lagano zabačena ramena. I to je to. S fizioterapeutom otišli smo na vrlo prometni glavni zagrebački kolodvor. Samo da se ustabile. Počeli smo optimistično. Zdravo držanje nije nam bilo teško pronaći. Momak u crvenoj trenirci što se okrenio, on hoda jako ravno i nosi tu torbu kako treba. Cijela grupa je jako ravna. Baš je lijepo vidjeti ovako mladost, ravna leđa, normalno stoje. Najviše bismo voljeli kad bismo vam mogli reći da je to sve što smo vidjeli, ali nije. Tipično pogrbljen stav, čovjek stoji u biti na jednoj nozi, sa drugom balansira. Izbačena je grba i glava prema naprijed. Ima jedan karakteristično loš položaj. To je za očekivati tegobe jako skoro, ako ih već i nema. Nivo brade mu je, ovo je napravio. Izbacio je grbu, izbacio je straga grbu, a balansira sa bradom i zdjelicom. I ovo je njegov stav. Izuzetno loš. Dakle, sada znamo kako ispravno sjediti, kako ispravno hodati. Ali to ne znači da je problem riješen, jer osim kako, bitno je i koliko sjedimo. Svakih sat vremena po mogućnosti 3 minute napraviti kratke vježbe ili ako ništa drugo, barem pogledati u strop, malo se razgibati. I kod onih ljudi kojima rad ne dozvoljava da se ustaju sa stolca, barem se promeškoljiti, da se malo cirkulacija ubrza. Ako sada kažete, ma to mi se ne da, doktorica Bubaš iz Hrvatskog zavoda za zaštitu zdravlja i sigurnost na radu lako će vas nagovoriti. Sjedenjem se metabolizam usporava, to naročito utječe na metabolizam glukoze i inzulina.
Remećenje metabolizma glukoze i inzulina nastaju i posljedice po kardiovaskularni sustav i tako se na taj način u biti povećava smrtnost. To za čak 50%. Iako nam zvuči iznimno dramatično, to su, kaže doktorica Bubaš, pokazala istraživanja njezinih kolega u Australiji i Kanadi. Čovjek može intenzivno se baviti tjelesnom aktivnošću nakon posla, ali ako je sjedio 8 sati na poslu, to mu neće umanjiti rizike dugotrajnog sjedenja. Dovodi do bolova u zglobovima, do oštećenja zglobova, do smanjenja opsega pokreta u zglobovima, apsolutno na taj način dovodi do smanjenja radne sposobnosti. A može pomoći i razvoju osteoartritisa. Sve su to rizici za one koji imaju sjedilačke poslove. Glava gore, točno iznad vrata. Poravnaj, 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 super, poravnaj. Trbuh malo uvuci, super. 1, 2, 3. Sve grupe mišića bi morale biti u jednoj vertikali, tako da mogu kontrolirati kretanje. Bez toga ne bi mogli dalje plesati ili bi se rušilo držanje, odnosno neke dijelovi tijela. Isme tu je radno mjesto plesna dvorana. 2, križaj, 1, 2, stop. Dugotrajnom sjedanju ni traga ni glasa, pa ni problemima. Pa sa leđima nemam problema, možda malo noge, nešto malo pamet, ali sa leđima nemam problema. Leđa su jako me dobro služe. Ali dobar dio ovih plesača mora svaki dan sjediti satima. Filip i Lorena su učenici, a Ivan, njegov posao je jedan od najrizičnijih kad su u pitanju sati i sati sjedenja. On radi kao zubni tehničar. Ali zbog plesa je svjestan, mora se pravilno držati. Nakon pola godine netreniranja i stalnog rada počeo sam dobivati bolivu kralješku. I ponovno sam počeo trenirati i to je prošlo. Čini mi se da imam puno bolje držanje. Čak me prijateljica pitala zar se nisam malo povisila kao porasla, ali nemoguće u ovoj dobi, centimetri su mi isti. Znači da nešto ima u tome da ovaj dio prsni se jako isteže prema gore, mišići postaju čvršći donjeg dijela leđa i onda sve skupa i osjećaš se bolje i izgledaš bolje. Izgleda poznato. Radno mjesto stol, radni alat računalo, 12 do 30 tisuća udaraca po tipkovnici na dan i korištenje miša. Tako dolazimo do prenaprezanja, sindroma karpalnog kanala, profesionalne bolesti koje se moraju čuvati svi čiji posao uključuje rad za računalom, a to je napor. Radim ono što inače radim svaki dan. Kakav napor trpi ovdje moja ruka? Što se događa? Dok vi držite ovako miš, vaša je ruka u biti ukočena. A zglob je naslonjen na čvrstu podlogu. Upravo taj pritisak i isti položaj ruke dok drži miš je ono što opterećuje vašu ruku. Prvo krenu trnci u prva 3 prsta ruke. Čovjek osjeća da mu je oslabila šaka, slabije može stisnuti, ispadaju mu u konačnici neki predmeti, po noći nema spavanja. Osim prenaprezanja, oni koji rade za računalom trebaju se čuvati i držanje glave prema naprijed. Ovako izgleda snimka čovjeka koji ima taj problem. Karakterističan za studente, vozače, sve koji rade sjedeći. Za svaka 2 cm prema naprijed, glava je teža 4,5 kg. Našim ligamentima naravno znači i stezanje i našim krvnim žilama poremetnju cirkulacije, koja onda opet djeluje na jezgre u našem mozgu i može dovesti do daleko većih smetnji. Jedna od smetnji su vrtoglavice i glavobolje. A to ne želimo. Zato radite pauze barem na minutu i ne zaboravite. Glava gore, ramena natrag, trbuh unutra i slobodno možete zaboraviti sve probleme o kojima smo pričali.